1984. godine u Toyoti je održan tajni sastanak na kojem je tadašnji predsjednik Toyote svojim inženjerima i dizajnerima postavio pitanje: možemo li napraviti bolji automobil od najboljeg automobila na svijetu? I nakon 5 godina mukotrpnog rada predstavljen je prvi Lexus LS400. I da, kad Japanci kažu mukotrpnog rada, onda to znači preko 300 radnih sati mjesečno, što je rezultiralo pravom senzacijom među automobilima. Stotine novih patenata i najmanje dvostruko preciznija izrada od konkurencije postavili su nove standarde kvalitete. Koliko je početak Lexusa zapravo bio vrlo uspješan, govori podatak da su u Americi prodali više automobila u klasi nego Mercedes svojih genšera. I 2007. godine Lexus je predstavio svoj prvi sportski automobil, ESF, koji je bio konkurent BMW M3 i Mercedesu C63 AMG. Dvije godine kasnije nastao je legendarni Lexus LFA, poznat po zvuku svojeg V10 atmosferskog motora razvijenog u suradnji s Yamahom. Lexus u četvrto desetljeće ulazi s potpuno novim crossoverom UX i limuzinom ES koja se već nalazi na hrvatskom tržištu. Nakon 10 godina izbivanja, Lexus se vratio s nedavno održanom rođendanskom proslavom u Zagrebu, na kojoj je prisustvovao i predsjednik Toyota Adrie Kensuke Tsuchiya i tome prilikom rekao: u 60.000 radnih sati možemo reći kako smo stvorili automobil nenadmašne kvalitete, najpreciznije izrade, koji je privlačan i strastven, baš kao i vi Hrvati. Thank you.